Volio bih pozdraviti moju Hrvatsku. Imamo svoju Hrvatsku. Ovaj svijet nije u našim rukama, on je u Božjim rukama. Novinari su ih pitali, ko je Isus Krist? A crkva je i ljudska i božanska. Vi ste novinari, vi istražujete. Isus Krist je istina. Argumenti. Istina. Srce svake vijesti. Srdačan pozdrav poštovani slušatelji Hrvatskog katoličkog radija i gledatelji za jedan televizije, VTV-a, radio televizije Herceg Bosne, Slavonsko-Brodske televizije, Plave televizije i TV Jadrana. Ja sam Davor Dijanović, urednik i voditelj današnjih argumenata. U Republici Srbiji nedavno je usvojen takozvani zakon o kulturnom nasljeđu kojim se od strane Srbije prisvajaju stari dubrovački pisci. Ovaj akt izazvao osudu Ministarstva kulture, ali i drugih relevantnih znanstvenih i kulturnih institucija u Republici Hrvatskoj. O korijenima srbijanske agresije na hrvatsku kulturu, a posebno na dubrovačku književnost, u emisiji Argumenti Hrvatskog katoličkog radija govore profesor dr. Mario Grčević, jezikoslovac, profesor dr. Stjepan Čostić, povjesničar, oba iz Fakulteta hrvatskih studija, i Marito Mihovil Letica, novinar i filozof, diplomirao kod Isusovaca u Zagrebu. Svim gostima želim dobrodošlicu. A vama, poštovani slušatelji, informacija, možete nas javljati SMS-om na broj 099-460-9988 i možete na Facebook stranici ostavljati komentare i postavljati pitanja. Evo, profesor Čostić, da krenemo s vama. Kada zapravo kreće to prisvajanje dubrovačke književnosti od strane Srbije, možete li nam dati jedan onako povijesni okvir toga pothvata? Pa, o preuzimanju, odnosno prisvajanju dubrovačke književnosti, povijesti, baštine u cjelini. Možemo govoriti kao o jednom fenomenu koji traje već više od 150 godina i koji predstavlja jedan proces koji ima svoju dinamiku i tijekom 19. i onda 20. stoljeća u okviru obiju Jugoslavija. On započinje, njegova geneza naravno vezana je za nacionalnu integraciju i nacionalni pokret, s tim da sa srpske strane to prisvajanje jezične, književne i povijesne baštine je povezano sa jezičnom konvergencijom i hrvatskom i srpskom u 19. stoljeću, to jest sa stvaranjem književnog jezika. Jer kad pogledamo iz te povijesne perspektive, dubrovački pisci, dubrovačka književnost 15., 16., 17. i 18. stoljeća nastaje na štokavštini i ona je zapravo upućena ne publici u dubrovačkom zaleđu, nego ona upućena publici koja to može čitati i razumjeti. Tako da taj argument da je dubrovačka književnost nastala pod nekakvim utjecajem i okriljem srpske tradicije i kulture zapravo je iracionalan, ja? Jer imamo situaciju da je kroz svo to vrijeme zapravo jezik koji se koristi na srpskom prostoru zapravo slavijano-srpski. Ja? To nije štokavština današnja, a ova situacija 19. stoljeća kad dolazi do jezične konvergencije u kontekstu nacionalnih gibanja, sada srpske elite prepoznaju polovicom 19. stoljeća tu dubrovačku književnost i dubrovačko nasljeđe sada odjednom kao srpsko. Naravno da ono što je bitno istaknuti kao razliku, da u hrvatskom kontekstu postoji ta kontinuitet. Ne samo da postoji publika koja je to čitala kroz sva ta stoljeća, nego postoji kontinuitet koji je i kulturni i civilizacijski. Kasnije, znači, hrvatski pisci su se pozivali na dubrovačke književnike. Da, kako, naravno. To je temelj, dakle, temelj i suvremenog hrvatskog jezika i književnosti, od ilirskog pokreta kroz daljnje faze
nacionalne integracije, ali dakle taj kontinuitet je uvijek postojao i ta povezanost te baštine sa našim jadranskim, dalmatinskim komunama, sa Dalmacijom i Hrvatskom. Dok s druge strane nije bilo tog kontinuiteta ni dodira sa dubrovačkim zaleđem u tom kulturnom smislu. Dakako da su Dubrovčani trgovali i sa Srbijom, i sa Bosnom, i sa Bugarskom, i sa Ugarskom, i sa čitavim Mediteranom. Međutim, to ne znači da je dubrovačka baština pripada svim tim narodima i svim tim kulturama. Ona po svom kontinuitetu i po svojoj publici, znači po svom utjecaju, je zapravo isključivo Hrvatska. Profesor Grčević, da se nadovežete, kakva je uloga u toj, možemo reći, kulturnoj agresiji, odnosno prisvajanju dubrovačke književnosti, kakva je uloga rane slavistike? Da, ona je dosta važna. Nadovezao bih se samo na ovo što je profesor Ćosić govorio. Znači, treba razumjeti i uzimati obzir, osim svega što je rekao, još dodatno je činjenicu da je samo utemeljenje dubrovačke književnosti, da je ono nastalo na temeljima i u simbiozi sa utjecajima pismenosti, u prožimanju s tom pismenosti iz drugih dijelova Dalmacije. Znači, ona je jednostavno sastavni dio toga, a to se onda odražava i na jezičnoj razini. Dobrim, evo, dijelom je to vidljivo u polemikama između koje su se vodile između jezikoslovaca od 19. stoljeća pa čak do današnjice, je li supstrat, znači onaj izvorni slavenski govor u Dubrovniku bio, je li bio štokavski ili je bio čakavski, i iz čega se može vidjeti da je u, znači, ranim dubrovačkim literarnim dijelima bilo jako puno čakavizama, jezičnih obilježja koji su se doživljavali kao čakavizmi i koji su onda davali nekakvu osnovicu, podlogu uopće za postavljanje hipoteze da je Dubrovnik možda bio nekoć čakavski, koji se eto onda tijekom vremena da se onda štokavizirao. Danas znademo da Dubrovnik nikada nije bio čakavski u smislu kako je bio Split i ovi drugi gradovi, da je bio štokavski grad od samih početaka, ali je ta štokavština bila u dijalektološkom smislu zapadnoga tipa. Znači, pojam zapadne štokavštine je, mislim da ga Dalibor Brozović bio koncipirao i uveo, i tu se otkrilo da je nekoć postojala jedna, znači, štokavština koja se protezala od Dubrovnika do Slavonije, znači kroz istočnu Bosnu, koja je imala određene karakteristike koje su ju razlikovale od istočne štokavštine. Tijekom vremena došlo je do konvergentnih razvoja, još dolaskom Turaka, te dvije štokavštine, zapadna i istočna, one se nisu održale, kao zasebne cjeline, ali se, znači, vidi da su, da su postojale, i Dubrovnik je, znači, bio dio te priče u jezičnom smislu. S tim da je postojalo, onda došlo do raznih preseljavanja, migracija, i tako. Znači, on je u jezičnom, u dijalektalnom smislu bio dio zapadne štokavštine, što se same književnosti, literature tiče, koja je ondje nastajala je u simbiozi sa, znači, prvenstveno drugim dijelovima Dalmacije, a ne u komunikaciji, ne na onim temeljima, ne usmjereno prema onomu što je u ono vrijeme srpska kultura, nekakva čitateljska zajednica u mjeri u kojoj je ona postojala, u kojoj bi ona bila zainteresirana. Zbog toga imamo, znači, to je vrlo važno za razumijevanje razvoja i nastanka hrvatskog jezika, zašto ga mi doživljavamo da je on, eto, zaseban, uzeti kao primjer pravopis Rajmunda Đamanjića s početka 17. stoljeća, koji piše nauk za pisati dobro za Dubrovnik i svu Dalmaciju, koja se njegovim slovenskim jezikom kao vlaštitijem jezikom služi. Dakle, vidi se da to je bila ista cjelina, znači, kulturna. Taj pravopis on posvećuje jednom Zadraninu koji je bio čakavac i uopće
je to za njega neupitno. Znači, oni imaju isti jezik, taj Zadranin Čakavac, ali on s njim povezan kroz crkvu, znači kroz višestoljetnu komunikaciju. Oni čine cjelinu. A oni koji su mu u dijalektalnom smislu, pazi, čisto dijalektološki gledano, možda prosjeku Dubrovnika u to vrijeme bili bliži, za njega u ovom smislu uopće ne postoje. Znači, on ne komunicira s njima, njegovi, znači, srpski kulturni djelatnici koji su pisali i djelovali u to vrijeme, oni imaju svoju čitateljsku publiku i pišu na jeziku koji je, i artikuliraju se na njemu, koji je bio, mislim, oformljen na drugim temeljima. To su povijesne danosti. I danas je zapravo suludo kada se dolazi u današnje doba i onda na temelju, sada dođemo do rane slavistike, je tako, na temelju postavaka koje su bile evo, u prvoj polovici, druge polovici 19. stoljeća aktualne, ali za koje se pokazalo da se tom metodologijom, tim načinom pristupa ne mogu sagledati ni objasniti, znači, činjenice, nacionalni odnosi, odnosi između književnog jezika, kada se oni danas primjenjuju. A to znači, to ima znači, velikosrpska agresija pri osvajanju Dubrovnika, dobrim dijelom ili čak većim dijelom ima svoje korijene u postavkama rane slavistike, znači s kraja 18. stoljeća, početka 19. stoljeća. Znači prije Karadžića. Prije Karadžića, definitivno prije. Da, točno. To je, znači, to su utemeljitelji slavistike, Josip Dobrovski, koji nije imao političke pretenzije, nije sudjelovao u nekom u ondašnjem kulturno-političkom smislu pokušaju oformljavanja naroda, utjecaja na povezivanja između njih, ali jesu drugi slavisti. Znači, slavistika je u to vrijeme bila ne samo znanstvena disciplina kad se oformljavala, nego je ona bila dio i ovih znanstveno-kulturnih procesa i oni su svoju ulogu vidjeli u tome da utječu na postavljanje granica i na oformljavanje naroda. Oni su vjerovali da mogu kroz svoje postavke, kroz opise jezika utjecati na to tko će komu pripadati. Evo, u kontekstu bečke politike, znači habsburške politike. Da. Znači, onda prvo je kod Josipa Dobrovskoga vam je, znači, bila teza da ime Slaveni zapravo ne valja i on je pokušao ime Slaveni, koji je imao pejorativne konotacije, poistovjećivao se sa imenom Sklavi, on je tu negativnu konotaciju pokušao oduzeti i proglasio je da su svi Slaveni nekoć zapravo bili Srbi, jer je pronašao Lužičke Srbe, imamo onda Balkanske Srbe i tu je napravio jednu vratolomiju da bi oni bili Srbi. U nekih starijih grčkih kroničara je našao neke zapise koje je povezao s ovim i onda on piše krajem 18. stoljeća, citiram, i Česi su bili Srbi, ali jako su to zaboravili. Dobro. I to, bili su Srbi, ali su to zaboravili, to je, znači, bilo nešto što su oni pokušali projecirati na sve slavenske narode, pa čak od, znači, kod njega kao temeljitelja slavističke znanosti, smatraju ga ocem slavistike, dakle, imate da on, znači, dijeli Srbe na gore Ruse, evo sad Ukrajince. Dakle, ovdje vidimo gdje je gospodin Deretić imao svoje možda nekakve prauzore, ali evo da se gospodin Letica malo nadoveže. Vi ste svojom napisali jednu onako zanimljivu konstrukciju, znamo jezična politika i ona teza da su svi štokavci Srbi. Vi ste jedanput objasnili da je to zapravo i logička pogreška. Pa da, to je zapravo elementarna logička pogreška i sa žalošću možemo ustanoviti da se jezična politika naših susjeda Srba već gotovo dva stoljeća zasniva na elementarnoj logičkoj pogreški koja se izučava u okviru gradiva iz predmeta logika u gimnazijama. Dakle, iz univerzalno potvrdnoga suda ili univerzalno afirmativnoga suda, svi Srbi su štokavci, što je istina, oni jednostavnim i izravnim obratom dolaze do zaključka svi štokavci su Srbi. A to nije valjan zaključak, zato što u tom slučaju je valjan samo conversio per accidens, a ne conversio simplex, jednostavni obrat. Dakle, dajte nam neki primjer kako to... Evo, ako su svi Srbi štokavci, onda ne vrijedi da su svi štokavci Srbi, nego neki Srbi su neki štokavci su Srbi. Da. To pravilo vrijedi beziznimno. Ako kažemo sve violine su glazbeni instrumenti,
nipošto ne vrijedi da su svi glazbeni instrumenti violine. Ako kažemo da su svi slavuji ptice, ne vrijedi da su sve ptice slavuji, nego, kažem, onda samo partikularno potvrdni sud, neke ptice su slavuji. Međutim, evo, na jednoj elementarnoj logičkoj pogrešci naših susjeda zasniva se njihova jezična politika, ali naravno tu je riječ o mitologiji. A mitologija, koja ima i neke svoje pozitivne konotacije, nije mitologija uvijek negativna. Ona može služiti integriranju neke zajednice sa svojim narativima i tako. Međutim, ovdje je riječ o mitomaniji. A karakter mita je takav da se on opire logičnosti, jer mitovi su u najboljem slučaju predlogični. I u ovom slučaju bi doista bilo dobro da naši susjedi Srbi iskorače iz te egzaltiranosti nekakve pučke epike i da doista se prihvate ozbiljnog istraživanja povijesti književnosti i nekakvih logičkih konstrukcija. Naravno, isto tako je vrlo važno, što su moji prethodnici govorili, ta kulturna povezanost Dubrovnika sa ostalim dijelovima Hrvatske, koja je tu vrlo važna i ona govori puno više o tim nekakvim trgovačkim vezama sa Srbima u zaleđu. A kad sam govorio sad ovom, o njihovoj logičkoj pogrešci, dakle, logika je formalna znanost, ali ovo o čemu sam govorio se može provjeriti i u realnosti. Nisu svi Štokavci Srbi, jer mi znamo da i među južnim i među istočnim Slavenima imamo Štokavce kao Makedonci, Bugari, Bjelorusi, Ukrajinci, Rusi. Možda su i oni svi Srbi, tko zna. Pa ne znam, prema Dobrovskom možda jesu, ali dakle nipošto ne stoji da su svi Štokavci Srbi. Da. Da, ta pogubna je bila zapravo ta, te teze rane slavistike su pogubne bile, čini mi se, i na srpsku historiografiju, jer osim ovog slučaja prisvajanja Dubrovačke baštine imamo puno radikalnije slučajeve. Imamo u drugoj polovici 19. stoljeća djela Miloša Milojevića, Odlomci iz istorije Srba, gdje se onda ta priča ekstenzivno širi, jeli, do Kine, Indije, Egipta. Ili Boga, je, Boga. Da, ili da. To su već kod Jovana Deretića onda. To su njegovi, recimo tako, uzori, Sima Lukin Lazić, na primjer. To je već kraj 19. stoljeća koji isto tako piše povjesnicu Srba, koja obuhvaća, znači, ove pojmove Srba, ne samo izjednačene sa svim Slavenima, nego i sa starim narodima Starog Istoka, isto tako Indije. Da, i Spartanci, navodno i tako. Pa i Germanima, Keltima također, tako, sve. Znači, to je literatura druge polovice 19. kraja 19. stoljeća, koja se uzimala kao razdoblje nacionalne integracije, ali očito na jedan negativan način. Da, dobro, nacionalizam funkcionira tako. U slučaju ovom srpskom, on je, recimo tako, radikalan. Da. A gospodin Grčević, dakle, Srbi nisu imali renesansu i barok. Dakle, njih je to zaobišlo zbog Osmanlija. Je li to možda izraz nekih kulturnih kompleksa? Ili je to prije svega nekakav geopolitički projekt, dakle, to svojatanje? Ja osobno mislim da je, znači, s jedne strane je to jedna povijesna konstanta, znači postala u povijesnom pamćenju srpske ekspanzionističke politike, koja se pokušava širiti od, znači, 19. stoljeća. Imamo, znači, oformljavanje Kneževine Srbije, Kraljevine i tako, i to je sa određenim blagim potiskivanjem za vrijeme ove druge Jugoslavije cijelo vrijeme bilo tu. I to je jednostavno, znači, odraz jedne njihove političke sklonosti i kulturnih elita koje to podržavaju. Ja bih se usudio reći u jednoj simbiozi sa široko postavljenim političkim krugovima, a to se vidi da to doista jest tako. Vidite kroz to da je sad sama država donijela taj zakon u kojem se Dubrovačka književnost proglašava, normalno, ne mogu reći danas isključivo srpskom, nego kažu i srpskom. Prvo su veliko došli, pa dio i nama daju. Da, odnosno suvlasništvo. Sad, ja, znači, ne bih
to s jedne strane ni uvećavao, znači ne treba tu neku histeriju oko toga stvarati, ali ono što treba je, što je veliki propust Republike Hrvatske, akademske zajednice i oni koji osmišljavaju postojanje ustrojbenih jedinica koje se čime bave, da mi u Republici Hrvatskoj, koliko je meni poznato, nemamo nijedan institut, nijedan zavod koji bi bio specijaliziran na praćenje i na proučavanje onih tema koje su za nas, znači, nacionalno bitne, na znači kao Hrvata, a koje su vezane uz Balkan. I to se ne tiče samo, tome sam i sa profesorom Ćosićem u više navrata razgovarao prije na temu imena Hrvat, jer imate, mislim, ime Hrvat je u Srbiji, na Kosovu, u Crnoj Gori, sve do Makedonije, Albanije, bilo, znači, rasprostranjeno na širokim prostorima, već i prije dolaska samih Turaka, i iz čega sam ja postavio bio tezu da je jedno od središte nositelja imena Hrvat, kada su došli među Južne Slavene, bilo ne samo u Dalmaciji, znači odakle mi vučemo svoju etnogenezu i tako, nego da je jedno bilo dolje i oko Duklje. Znači mi smo već od, evo, već i samim time pada teorija, ova teorija u vodu, nema Hrvata Štokavaca. Mislim, nema Hrvata Štokavaca, Hrvatima se već u srednjem vijeku imate... I to je zanimljivo što zapravo ta argumentacija o štokavštini kao isključivo srpskoj je isto tako mistifikacija, kao što su i kolege rekle. U svakom slučaju ta teza bi onda značila ne samo da je dubrovačka književnost srpska, nego da je recimo 2/3 hrvatske književnosti su srpske. Znači sad tu se moramo zapitati zašto baš Dubrovnik, a onda se opet vraćamo na ovo razdoblje nacionalne integracije, odnosno širenja nacionalizma srpskog. U ovom slučaju kad oni selektivno onda uzimaju Dubrovnik, jer to najjača afirmacija. Da, ja? Kad smo još kod toga, vi ste dosta pisali o pokretu takozvanih Srba katolika u Dubrovniku, to je recimo neki prijelaz 19. u 20. stoljeće. Kako uopće nastao taj pokret? Da, pa i to je sad jedan od elemenata u toj, u toj pseudo-identitetskoj, tom pseudo-identitetskom procesu vezanom za prisvajanje Dubrovnika i dubrovačke književnosti. Riječ je dakle o jednoj skupini Dubrovčana koja je jednostavno u kontekstu 19. stoljeća, polovice od polovice 19. stoljeća, preuzela srpski nacionalni identitet. Na način da je pratila propagandnog djelovanja srpske države. Između ostalog i propagandnog djelovanja, ali geneza tog pokreta je vezana i za otpor prema Beću, da, i zapravo jedan resentiman prema Habsburgovcima. A Srbi su slovili u borbi protiv Turaka kao slobodari tada, to je bilo isto primamljivo. Već postoji, dakle, srpska kneževina već postoji, svjetlo svijetli sa istoka, sunce izlazi sa istoka, tu imamo jednu slobodnu slavensku državu koja sada može i Dubrovniku, koji je postao na rubu monarhije, jedna beznačajna zapravo jedan beznačajni gradić na rubu monarhije, koji je od jedne velike i snažne ekonomije i države sada postao zakutak te monarhije. Znači iz tog jednog sentimenta i republikanskog i razočaranja u monarhiji sada ti Dubrovčani, posebice neki intelektualci, na neki način vide spas u stvaranju te nove srpske države i poistovjećuju se sa tim preko, naravno, slavenstva. Na kraju je taj pokret ipak propao. Tu je riječ o jednom neuspjeloj nacionalnoj ideologiji. Nisu samo dubrovački Srbi katolici bili jedna od takvih neuspješnih nacionalnih ideologija. Imamo i slučaj u Dalmaciji autonomista, odnosno pristaša autonomaši, da, autonomaša, pristaša talijanske nacionalne ideologije, zapravo
od te autonomističke oni postaju Talijani, kao što Srbi katolici od nekih Dubrovčana, znači neke svijesti koja ih regionalno određuje, sada postaju nacionalno Srbi. Ali riječ je o jednoj maloj skupini, moglo bi se tu nabrojati možda 50-ak imena, među kojima su bili neki ugledni intelektualci, ali tu je bitno reći da tu nije postala nikakva etnička osnova da bi se ta ideologija mogla proširiti. Jer oni i ne nastupaju pod srpskim imenom, nego pod dubrovačkim imenom. Tek kasnije, kad je ta ideologija bila u padu, oni otvoreno istupaju i sa srpskim imenom. Velika je zasluga zapravo što je prestao taj srbokatolički pokret. Ima Franu Supilo sa svojom crvenom Hrvatskom, iako je on kasnije bio u Jugoslavenskom odboru, pa to odmah izaziva neke negativne konotacije, ali neprijeporne su njegove zasluge što je on zapravo obeskrijepio taj srbokatolički pokret. Da, to je od 1891. godine do 99. ta grupacija zapravo i dijeli vlast u Dubrovniku. Sa autonomašima. I to Supilo onda 899. Je ta koalicija razvrgnuta i ponovo se gradska uprava vratila u hrvatske ruke narodnjaka. Odnosno, evo, gospodine Letica, evo, kao jedan od argumenata da se malo još vratimo na mitove, da Dubrovčani nisu bili Hrvati, se ističe kako u Držićevom dijelu Dundo Maroje ima lik Gulisava Hrvata. To bi onda prema srpskom tumačenju značilo da ostali likovi nisu Hrvati. Je li to ispravan zaključak ili još jedna besmislica? Naravno da je besmislica. Mislim, vaše pitanje je retoričko. Besmislica je utoliko što ništa ne znači ako netko ima naziv Gulislav Hrvat. Mi najprije ne znamo što to znači Hrvat. Je li to neka vrsta prezimena, ako možemo govoriti o prezimenima u današnjem smislu, u ono vrijeme, u 16. stoljeću, je li to neki nadimak, je li to nekakva oznaka. Osim toga, postoje i prezimena slična tome Hrvat, kao Horvat, Hrvatin, a čak i Hrvati, to je vrlo zanimljivo, o čemu bi više mogao reći profesor Grčević, nositelja prezimena Hrvat ima među muslimanima i Sandžak, kojima je prezime Hrvat. Ali naravno, da se vratim na vaše pitanje, Gulislav Hrvat je lik koji se pojavljuje u komediji Dundo Maroje i sad mi moramo to znati kontekst. Ali prije bih rekao, čak i da se radnja te komedije događa u Dubrovniku, ništa ne znači da on nije Hrvat ako ga zovu Gulislav Hrvat. Jer uzmemo primjera, možemo povući analogiju Jurija Dalmatinca. Rođen je početkom 15. stoljeća u Zadru, umro je u Šibeniku, dakle jedno i drugo je u Dalmaciji, gradio je sukoda po Dalmaciji, čak i u Dubrovniku, naravno poznat je i najviše po Šibenskoj katedrali. Međutim, ništa ne znači ako njega zovu Dalmatinac da on da ne živi u sredini gdje su i drugi ljudi Dalmatinci. Ili oni koji Ivana Lackovića Kroatu zovu Kroata ne znači da oni nisu Hrvati. Ali ako uzmemo kontekst, dakle da se radnja Dunda Maroja događa u Rimu. I sad dolazi Gulisav i vidi skupinu Dubrovčana i želi im se približiti. Dakle, ne može reći ja sam Dubrovčanin, ja sam Dalmatinac, jer nije, nego kaže ja sam Hrvat. I sad, kad su ga vidjeli, kaže Pomet, došao čovjek naš jenac iz Tudeške zemlje. Tudeška od talijanski Tedesco, Njemačka. On dolazi iz Južne Bavarske, njegov jezik Gulisavov je blizak jeziku gradišćanskih Hrvata i on se njima želi približiti. I zato on kaže da je Hrvat. A on je ga nakon toga identificirao kao svojega. Pa naravno, naš jenac. Kad kaže Dubrovčani naš jenac, to se moglo odnositi na Dubrovčane, na Bokelje, na ljude iz Dalmacije, iz drugih krajeva Dalmacije i na Hrvate. I kad su Dubrovčani tražili, vi ste o tome dosta pisali, ove stražare koji su čuvali gradske zidine, ali isto tako i nadzirali red u Dubrovniku, oružnike ili barabante, oni su rekli da to treba biti Hrvati našega jezika i katolici. To je bilo osnovno. Evo još jedno književno djelo je tu važno, to je naravno Osman od Ivana Gundulića. Srbi kao jedan pseudo argument navode to da se tamo više puta spominju Srbi nego Hrvati, pa bi to valjda onda trebalo značiti da je to srpsko djelo. To je istina, doduše spominju se Srbi, Srblji, Srbija, spominju se 7 puta, Hrvati se spominju 4 puta,
ali ako ćemo dosljedno primijeniti taj kriterij, Ugari, Ugarska se spominje više od 20 puta, a Poljaci, Poljački, ili naravno da je to ep koji je, to je više od 80 znači, puta. Onda prema to, da, onda je to poljski ep. A mi znamo naravno da je, moramo gledati jedan širi kontekst tih težnja za slavenskom uzajamnošću koje počinju već od Vinka Pribojevića, pogotovo doba borbe protiv Turaka. Da, i onda kasnije isto tako dok su imamo Mavro Orbin, imamo kasnije imamo ovoga Križanića. Vinko Pribojević i Orbin su nekakvu zemlju koja bi trebala biti voditelj tog slavenskog svijeta vidjeli u Poljacima, a Križanić je vidio u Moskovi, odnosno u Rusiji. Možda bi bilo pretjerano to nazvati panslavizmom, to je više bila težnja za nekom slavenskom uzajamnošću. Da. I Gundulić u tom kontekstu veliča Poljake. A vi ste u jednom članku pisali o tome kako je naš petrarkist Dominik Zlatarić u dijelu Elektra na neki način posvetio to dijelo kome ono? Jurju Zrinskom. Koji je bio? Jurar Zrinski je bio sin sigetskoga velejunaka. Ali on je bio kajkavac tada, ali tako? Naravno, on je živio u Nedelišću, u Međimurju, bio je mecena naših pisaca, osnovao je tamo tiskaru, tamo je tiskano prvo sačuvano dijelo na kajkavskom idiomu hrvatskog jezika, Dekretum Tripartitum, to je jedan prijevod pravnih propisa iz latinskoga, Ištvan Verboci je to napis. A tu se vidi jedinstvo. Znači. Da, da, naravno. I Verboci je to, Verboci je napisao, a Pergošić, Ivanuš ili Ivan Pergošić je to preveo i prilagodio, priredio za tisak. To je 1574. tiskano. I također, dakle, osim što Zlatarić posvećuje Jurju Zrinskome to svoje djelo, dakle Elektra, Elektra Sofoklova, uz koju su i prijevode nekih drugih dijela klasične starine. Također, Jurju Zrinskome je posvećen i Dekretum Tripartitum, a i Brne Kardarutić posvećuje Vazetje Sigeta Grada. Dakle, drugim riječima, Štokavac Zlatarić, Kajkavac Pergošić i Čakavac Brne Kardarutić posvećuju istoj osobi svoja dijela, da. Dakle tu se govori o jednoj kulturnom jedinstvu, dakle to je više od onoga, od nekih trgovačkih veza što su Dubrovčani imali sa svojim zaleđem, jer Dubrovčani koji su bili pod turskim gospodstvom u to vrijeme ništa nisu znali niti o sigetskome boju, uopće nije postojao taj narativ, o tome su nešto počeli doznavati u 19. stoljeću, početkom 20. Ali ja bih se ovdje spomenuo Jovana Skerlića, za kojega se nikako ne bi moglo reći da je bio naklonjen Hrvatima. On je objavio 1914. novu povijest srpske književnosti, ako sam dobro interpretirao, jel se tako, povijest nove srpske književnosti, i on je tada, on je u tom dijelu rekao. Ako da, mi dopustite, imam njegov citat pa ga mogu pročitati. Izvolite. Dakle, to je jedan od najvažnijih srpskih književnih povjesničara. On kaže, dalmatinska, a naročito dubrovačka književnost, bila je od velikog uticaja za stvaranje hrvatske književnosti. Za tu književnost, dubrovačku i dalmatinsku, u Srba se gotovo nije znalo. Iako je ko od obrazovanih Srba poznavao, nije je smatrao svojom. Da, to je sve rečeno. To je doista sve rečeno. Ja bih se samo, ako smijem, vratio na Ivanuša Pergošića. Jednu stvar bi trebalo istaknuti kad smo govorili o Štokavcima. Dakle, obično postoji mišljenje da je tek od Bečkog dogovora 1850. da se prionulo štokavizaciji. Međutim, to je djelomično točno zbog toga da se ima zajednički jezik sa Srbima. Tu su u početku trebali biti uključeni i Slovenci koji su kasnije ispali. Međutim, u Dekretumu Tripartitumu imamo značajnih štokavskih elemenata. Dakle, u tom kajkavskom dijelu se spominje uz zakaj i zašto i tako dalje, a isto tako štokavskih elemenata imamo i u drugih nekih čakavskih pisaca, kao pa spomenuo sam, imamo također i u, i osim u Brne Kardarutića, imamo i u Marka Marulića već na nekim mjestima, imamo Aleksandra Komulovića, duše on nije toliko značajan kao književnik, ali je značajan sa jezične strane što je on doista štokavizirao svoj jezik. Inače bio je Čakavac iz Splita koji je u zreloj dobi postao svećenik Isusovac. A inače i putopisi tadašnji, može li odgovoriti netko od vas, svjedoče, strani putopisi svjedoče o tome da je Dubrovnik tada bio dio hrvatskog kulturnog prostora. Pa da, od Muhameda al-Idrizija u 12. stoljeću, onda grof Tolstoj,
Petar Andrejević. 18. da. Ali dobro, to su tako poznate činjenice. I, ali treba podsjećati na njih, jer očito nekima nisu još najjasniji. Jedinstvo tog kulturnog prostora je zapravo neupitno i ono je jednostavna datost povijesna. E, gospodin Grč, možete se nadovezati. Pa, činjenice su tu. One su takve kakve jesu i unatoč tomu sa srpske strane se kontinuirano od stvaranja Republike Hrvatske i državnog osamostaljivanja vodi kroz njihove državne institucije jedna jezična i kulturna politika koja je usmjerena na usvajanje, prisvajanje određenih dijelova hrvatskog prostora koji su pokušali 1991. do 1995. vojno osvojiti. To je ono najvažnije, mislim, u ovoj cijeloj stvari. I druga stvar koju ja smatram je za ovu emisiju važnom i zbog koje sam i sam sebi rekao da moram doći i to reći, da opet ponoviti što sam malo prije rekao. Mi nemamo u Republici Hrvatskoj instituciju koja proučava i koja se bavi time što se o nama misli i kakve se politike prema nama vode iz tih zemalja. Kao primjer treba navesti da kada se prilikom izdavanja edicije 10 vekova srpske književnosti kod nas pročulo da su dubrovački književnici pojedini uvršteni u to izdanje i onda su priupitali ravnatelja jednog važnog kod nas instituta koji se bavi jezikoslovljenim hrvatskim jezikom. Njegova prva reakcija je bila joj, pa ne, to su tamo neki rubni dijelovi u srpskoj zajednici. Znači, to je mainstream. Ugled niko, znači, on to nije znao. Ne želim to sada reći da bih njega kritizirao ili izvlačio kao negativan primjer. Nego je to primjer da čak i oni koji su obaviješteni kod nas ne znaju, mi kao društvo ne znamo što se ondje, kakva se politika ondje prema nama vodi i osmišljava. Ja zato apeliram na one koji to mogu učiniti, da se ta praznina što prije popuni, mi moramo imati sustavno prikupljanje informacije o tome kako njihova znanstvena politika u odnosu na nas djeluje, jer ćemo inače, možda u dogledno vrijeme, kad se političke okolnosti poslože, opet biti iznenađeni. Da, pri kraju smo emisije, a volio bih da se još jedan mit raskrinka, ali vrlo kratku minutu, ćirilica u Dubrovniku. To se također navodi kao nekakav kvazi argument. Da, oni imaju nekoliko argumenata, kvazi argumenata na koje se pozivaju, naziv lingva servijana, eto, govori se što kavštinom, nekaj kavštinom i joj, ćirilica. Ćirilica je sve slavensko pismo, vjerojatno nastalo u devetom stoljeću, znači vezano uz djelatnost slavenskih apostola, koje je nastalo na temelju, znači, grčkog pisma i koje se upotrebljavalo, to je jedno od najstarijih pisama kojim su pisali Hrvati. I na otocima, sve tamo do Istre. Mi smo imali tu slavensku kancelariju koja se služila ćiriličnim pismom i koja je komunicirala sa vladarima iz zaleđa. Nisu to bili samo srpski vladari, nego i neki drugi. I ne možemo mi reći da je ćirilica isključivo i ekskluzivno srpska. Kao što su imali slavensku kancelariju, što mislite, koja je kancelarija naslijedila tu slavensku? Turska. Znači, u Dubrovniku je nastao i golemi broj dokumenata na turskom jeziku, znači ta slavenska kancelarija koja je služila za komunikaciju. I sa Vatikanom se komuniciralo. Zaleđa, sada je postala turska kancelarija i služila je za komunikaciju sa osmanskim vlastima u zaleđu. Hrvati su pisali glagoljicom, latinicom i ćirilicom. Latinicu smo usvojili pod utjecajem svoje pripadnosti zapadu, pod utjecajem pisanja latinskog jezika i drugih zapadnih jezika, a naša izvorna pisma bila su dva, bila je glagoljica, bila je ćirilica. Glagoljica je bila kompliciranije pismo od ćirilice koja se upotrebljavala na širokim prostorima i to je naše pismo isto. Evo, kao i glagoljica. Sa time ćemo zaključiti, evo, došli smo do kraja emisije, načeli smo neke teme, o tome bi se mogao organizirati, odnosno voditi nekoliko emisija. Zahvaljujem na gostovanju svim mojim gostima, zahvaljujem se i vama poštovani slušatelji i poštovani gledatelji. Do sljedećeg puta, srdačan pozdrav.
Volio bih pozdraviti moju Hrvatsku. Imamo svoju Hrvatsku. Ovaj svijet nije u našim rukama, on je u Božjim rukama. Novinari su ih pitali, ko je Isus Krist? A crkva je i ljudska i božanska. Vi ste novinari, vi istražujete. Isus Krist je istina. Argumenti. Istina. Srce svake vijesti.